Danas pričamo o bankomatima za kriptovalute i imali prostora za uzbunu i za paniku. Vi ste na kanalu Kripto Teme, tako da ako još niste slobodno se pretplatite na ovaj kanal, Biće će ovo luda godina za kriptovalute i pridružite se našoj maloj, a velikoj kripto obitelji. E sad ovako, podatak koji nam govori, prošli mjesec ljudi, 13,9% bankomata u cijelom svijetu je stavljeno izvan sustava. Što se događa? Zašto je 2300 bankomata stavljeno izvan funkcije? To je već ozbiljna brojka. Tako da, htio sam u ovom videu čisto podijeliti neko svoje kratko mišljenje idemo sada ja i netko od vas uh, upali smo u neku opaku lovu imamo par milijuna eura i mi kažemo, čovječe, ovo je budućnost, samo 4-5% ljudi u svijetu su u kriptovalutama, u kriptotemama, tržište koje se razvija, mi tu vidimo svoj potencijal, nišu, rupu u tržištu, znači niša, znate što je definicija niše? Niša rupa u tržištu koju nitko drugi nije zadovoljio, velika potreba za tim i vi to prepoznate prije svih. I sad mi kažemo, idemo mi u biznis sa... Kriptobankomatima upucamo par milijuna eura, nabavimo bankomate, otvorimo kompanije, sve živo, postavimo to po robnim centrima, po lokalima, na frekventnim prolazima i jednostavno shvatimo da ne ide i idemo mi to lagano zatvarat micat, stavljat izvan funkcije i tako dalje. Zašto ne ide? Kojima ne ide? Pa ne ide onima koji stave prevelik fi jednostavno kripto zajednica je osviještena to su ljudi koji istražuju to, je, to su ljudi koji su više edukacije u godinu dvije dana u kripto svijetu financijske prošli nego ljudi koji završavaju škole gimnazije fakultete za ko zna kakve smjerove dobiju manje financijske edukacije u 15 godina školovanja nego što dobiju ljudi koji su samo u, u kriptu i onda ti njega možeš jednom oderat na fiu Možeš ga drugi put oderati na fio, jer mu je gorilo pod nogama, trebalo mu je hitno da, da kupi ili proda, ali nećeš treći puta. Zato jer će on treći put napraviti istraživanje, naći neka bolja rješenja, naći neku mjenjašnicu, naći nešto negdje, način kako on to može odraditi bolje i prijeći na to bolje. I zato će opstati one mjenjašnice koje ne budu derale sa fije, one koje budu na tržištu konkurentne. Druga stvar je, ok, stavimo fi sa strane. Ima mjenjašnice koje kažu, ok, danas je nula fi, imamo mjenjašnice koje kažu najmanji fi i tako dalje. I onda opet početnik u kriptu zaleti se na takvu mjenjašnicu, kupi ili proda ili nebitno i onda shvati, čeka malo, ovdje mi opet nešto neštima. A joj, tečaj nije bio isti. Svaćate, Postoje menjašnice koje vam kažu nema fija, manji fi, ovakav, onakav, a tečaj nije isti, nije ista cijena kriptovalute, da se lakše izrazim. Ako je Cardano 0,325, a koji njih je 0,329 ili 0,318, kupovni, prodajni i tako dalje, nisu isti tečajevi kao na nekim minjažnicama. I onda vi kad dođete ispred ispr ispr tog bankomata, pogledate tečaj, odete na koji market cap i bilo koji projekt, nebitno sad, evo, evo, poligon recimo, evo, kliknemo na poligon Matic, i ovdje kliknemo na market. Na svim mjenjašnicama mi vidimo koja je cijena tog poligona. Čak i na mjenjašnicama nije ista svugdje, svačate? Onda vi stojite ispred tog bankomata, gledate cijene na mjenjašnicama i gledate na bankomatu i vi svačate da ćete vi upravo sa tom transakcijom izgubiti tipa 30-40 eura. I onda što se događa? Koji Kriptobankomati koje na, na koje funkcioniraju na takav način sa bankomatima će opstat, opet one koje budu najviše fair prema korisnicima. I onda su mnoge kompanije išle u veliku ekspanziju, postavili na tisuće i tisuće bankomata po cijelom svijetu i jednostavno tržište ih je kaznilo. Kako ih je kaznilo? Na način da se tržište okrenulo nekim drugim rješenjima. Postoji veliki broj ljudi koji koriste tu opciju do 1000 eura ili do 2000, ovisi kako je koji postavljen bez osobne iskaznice i tako dalje. I onda ljudi naprave novčanik, znači kupe si novčanik bez osobnih podataka, bez OIBA, bez osobne iskaznice i tako dalje. Znači dobiju novčanik, to je pod broj jedan i tu nema niko živ, ne može znat ko, ko niti jedna inspekcija, niti jedna služba, niti jedna porezna, nema pojma, ko, niko ne može znat što oni na tom novčaniku. Međutim, on želi izbjeći kupovanje preko mjenjačnica centraliziranih zato jer jednostavno tamo je dao svoju oso osobnu iskaznicu e, e, QIC, sve živo, mjenjačnica zna sve o njemu. Jednostavno neko će povezati da je on tamo kupio pa slao na novčanik. I onda što čovjek kaže, idem ja na bankomat. Idem ja na bankomat, kupit ću na bankomatu. Svaćamo, derat će me taj neki fi, nije isti tečaj, ali ajde, neće vidjeti porezna, to je neka crna lova, ko zna kako je došao do novca i tako dalje. I onda on ode na, u neki shopping centar na bankomat i kupi, kupi preko bankomata. I onda shvati i on, čekaj malo, pa ne paše mi fi, ne paše mi tečaj. I onda, kao što ima kod nas, kao što ima kod vas u vašim zemljama, kao što ima svugdje i takvi likovi će se raspitivati okolo, čekaj malo, kako da ja ovo riješim? I onda će mu neko reći, gledaj, imaš taj, imaš Pero iz Zagreba, Mate iz Rijeke, Ante iz Beograda, Ljubo, Ljubo iz Ljubuškoga. Nebitno, kaže, oni ti, oni ti, imaju ovaj način, ti njima daš lovu, oni tebi pošalju s nekog voleta kriptovalute i to je to. Znači, i onda će naći način, uvijek će naći način, zato jer na prvom koraku, koraku kad je customer experience, kad nije dobar, Svako će naći način da, da nađe bolje rješenje za sebe. I znači, kriptomjenjašnice, odnosno bankomati za kriptovalute, nisu oni bogom dani i nitko ko stoji za tih kompanija ne stoji uh, sa pištoljem vama na čelu i kaže ti moraš kod nas mijenjati uh, novac u kriptovalute ili kriptovalute u novac. I to je možda dobro da ih se ovoliko stavilo izvan sustava u trećem mjesecu i to je možda dobro da imamo preko 10% pad zato jer će možda oni osvijestiti, čekaj malo, ako se mi ne krenemo mijenjati, kripto tržište će nas kazniti i mislim da na kraju svi živi možemo samo profitirati. Da ćemo dobiti manje fijeve, da ćemo dobiti više fair tečajeve na, na bankomatima i da će u konačnici biti sve ok s ovom pričom.